Nakon što su Alma i Amulek završili svoje propovijedanje o Amonihi, neki su im povjerovali, te su se pokajali i proučavali pisma. No većina ljudi htjela ih je uništiti. Tako su Alma i Amulek izvedeni pred vrhovnog suca i optuženi za poučavanje krivovjerstva. Zezrom je znao da to nije istina i pokušao ih je spasiti. No ljudi iz Zezroma i sve one koji povjerovaše Almi i Amuleku izbaciše iz svoje sredine. Tada su časnici Amonihe naložili veliku lomaču. U vatru su bacili pisma, kao i sve ljude koji povjerovaše Almi i Amuleku. Amulek ih je htio spriječiti, no Alma je rekao da Gospod dopušta da se to dogodi, kako bi kazna koju će sručiti na časnike Amonihe bila pravedna. Časnici tada baciše Almu i Amuleka u tamnicu. Potom su se u tamnici izmjenjivali udarajući i ismijavajući ih. Nakon što su danima to radili, Gospod protrese i razruši zgradu, ubivši tako opake časnike. Alma i Amulek bili su oslobođeni. Alma i Amulek tada su otišli do susjednog grada, gdje su pronašli protjerane vjernike, kao i Zezroma, koji je bio bolestan zbog svoje krivice. Zezrom je iscijeljen zbog svoje vjere u Krista. Alma ga je potom krstio, te je Zezrom počeo poučavati druge. Amulek se nije mogao vratiti u Amonihu, jer su ljudi još uvijek živjeli u opačini, a njegov otac i prijatelji odrekli su ga se. Stoga ga je Alma odveo sebi u Zarahemlu. Sljedeće su godine Lamanci u potpunosti uništili Amonihu. Potom su napali i druge gradove. Čovjek po imenu Zoram izabran je da vodi vojsku Nefijaca. On je imao tajno oružje. Almu. Zoram je zamolio Almu da potraži vodstvo od Boga kako da obrane svoje ljude. Koristeći te informacije, nefijske su vojske svoje neprijatelje istjerale iz svojih zemalja.